Pozdrav Sportskoj televiziji, pozdrav svima, ja sam dr. Zoran Bahtijarević, liječnik, dječji kirurg i liječnik Hrvatske nogometne reprezentacije. Ozbiljna vremena zahtijevaju ozbiljno ponašanje. Pozivam sve da slijede primjer koji su sportaši već pružili, da se povuku u svoje domove, da smanje socijalne kontakte i tako pomognu sebi, svojim obiteljima i našima najmilijima. U krajnjem slučaju tako ćete najbolje pomoći svima onima koji se i ovog trenutka bore za svaki ljudski život. Mjesta panici nema, ali za ozbiljnost itekako ima. Pokažimo jedinstvo, pokažimo zajedništvo, pokažimo ozbiljnost koju smo toliko puta pokazali i siguran sam da će biti još puno dočeka na trgu. Naprijed Hrvatska!